ručak, krompir pire, ovu cveklu, to isto iz moje bašte, ove ćufte svinjske obične, malo bibera, vlašac i to i malo krojice. Evo kako su lepe. I donje sad da se vidi presek. Evo kako su lepe, sve šupljikavo, mekane, žute domaća jaja, bez koncentrata i evo. Evo, izvolite na ručak, prijatno.